Veliki pozdrav svima dobrodošli na kanal kripto teme. Ako pratite kripto teme i kripto valute vi ste na pravom mjestu, ovo će biti luda godina za kriptovalute i bit će mi zadovoljstvo da je provedemo zajedno na kanalu. ovdje, Tako da ako još niste pretplatnik ovog kanala, ako još niste subscriber ljudi, mislim da je pravo vrijeme da to postanete. Bacamo se na temu, bacamo se na Bitcoin, bacamo se na Bull Run, bacamo se na Halving. Što nas to čeka u ovoj godini i hoće li kinezi pokrenuti novi Bull Run, a ne Amerikanci, ne Europa, ne ostatak svijeta, koji je to podatak, što se to dogodilo prošli petak, koja je to velika stvar u Kini, što se događalo prošli tjedan i zašto bi iz Hong Konga mogla krenuti cijela priča i pumpa kako još nismo vidjeli. Više o tome u ovom videu. Ovako, tri godine Tri godine je trajao lockdown u Kini, najstroži lockdown vjerojatno ikada i gdje u povijesti. Kina izlazi iz lockdowna i Kina je u petak u ekonomiju stavila najveći iznos u svojoj povijesti u jedan dan. 92 milijarde dolara Kinezi su upucali u ekonomiju u samo jedan dan i kreću u oporavak ekonomije i ne misle na ome stati, procjene su da će u par mjeseci staviti preko 500 milijardi dolara u ekonomiju. Velika stvar, je li tako? Međutim, na ovaj podatak vežemo drugi podatak. Od 1.6. ove godine, znači sad u trenutku snimanja ovog videa da pogledam 22. Znači imamo treći mjesec imamo četvrti, što je 60 dana plus ovih 10 70 dana od danas. Za 70 dana od danas, od 1.6. u Hong Kongu biti će dozvoljeno svim korporacijama i svim institucijama tamo da mogu početi kupovati, holdati i tradati kriptovalute i bitcoin. I sad kad imate ova dva podatka, kad imate podatke da Kina upucava milijarde dolara i da će ih biti na stotine milijardi dolara u ekonomiju i da će sve korporacije, sve kompanije od prvi šestoga moći kupovati bitcoin, mislim da vam je sve jasno.